onoga tko barem jednom svoju snagu nije isprobao baranjem ruku. Stoga, ako želite doznati odgovor na pitanje ima li ovdje tko jači, nemojte propustiti prilog Klaudija Kramarića. On se u startu predaje i priznaje da definitivno nije najjači. Cure, nogometaši su out, a obarači su in. Netko s manje, netko s više uspjeha, no većina se nas barem jednom u životu okušala u ovome sportu. Obaranje se ne radi rukom kao što smo mi radili u osnovnoj i srednjoj školi kad čovjek napreže ruku. To, ruka služi kao produžena poluga cijelog tijela. U obaranju sudjeluje cijelo tijelo. A kako se to zaista radi i kako to rade profesionalci, uvjerit ćemo se uskoro u Zagrebu, jer... Imamo završne pripreme za veliki međunarodni otvoreni kup Tiffany Studio 2010. godina, koju organizacija i Saveza po prvi puta organiziramo u Zagrebu. O točnom terminu održavanja sukoba Titana saznat ćete malo kasnije, a za sad ćemo reći kako u Zagrebu uskoro stižu najjači od najjačih. Imamo još 6-7 evropskih, vice-evropskih ili vice-svjetskih prvaka. Tu kremu čine 150 obaranča iz 7 država te slavni gosti. Cvetan Gaševski, on je 10-orostruki evropski i 6-orostruki svjetski prvak. Iako bi pomislili da u ovome sportu pravila nema, prevarili biste se. Kada ruka suparnička dođe do dijela, možemo pokazati, tu sudac prekida borbu, borba je gotova. Također, lakat u slučaju bilo kojeg pomicanja lakta, pada, dizanja ili spuštanja, radi se o faulu, 2 faula, gubitak meča. A jedan od onih koji je dosad više dobivao nego gubio mečeve je i Pierre, autoprijevoznik iz Solina koji je volan nakratko zamijenio teškim treninzima. U njegovu slučaju obaranje je krenulo nakon nekoliko podviga u lokalnom kafiću. Igro prilike slučajno se dovodilo iz kafića do stola. Čekaj, znači kako je to izgledalo u kafiću, prepričajmo. Pa idemo koji jači, bacali smo se na ruku i krenuli smo na seoske olimpijade koja je bila prvo u Radošiću i eto završili ove godine u Zagrebu koja je bilo 4. mjesto prvenstvo Hrvatske. Kao i u svim sportovima, i ovdje da bi se izbjegle ozljede treba trenirati. Teretanu tako reći svaki dan, a stol jedan put jedno. Iako bi se sudeći prema Pjeru moglo slobodno reći veličina ovdje i tekako igra ulogu, to i ne mora biti tako. O tome svjedoči i naš sljedeći sugovornik koji je na prošlom natjecanju zauzeo 3. mjesto. Bavio sam se inače hrvanjem, a sad sam samo većinu tehniku. Partije obično traju po nekoliko sekundi, što se pak ne bi moglo reći za boravak u teretani. Treba trenirati svaki dan, druge nema. A onda nam je Pjer pokazao kako izgleda njegov trening. Čovjek sad diže 100 kila zapravo. A što mislite, koliko kilograma u tonama Pjer podigne za vrijeme jednog treninga? A par tona ne bi kamion odnio sigurno. I za kraj ono što ste do sad svi čekali. 28. studenoga u 14 sati, besplatne prijave i može se prijaviti svatko ko misli da je jači. www.obaranje-ruke.hr. Anja iz Splita.